Ajmo se mi malo povući u tišinu, minuticu, dvije, i razmisliti o sljedećem. Da nam Otac govori. Hvala ti, Isuse. Objave čiste istine su glas odozgo. Svemogući Bog, koji je ujedno i naš Otac, nama, svojoj djeci, volimo te, Isuse, od kojih su većina neposlušne, govori riječi ljubavi. Ajmo mi malo u tišinu da mi to osvijestimo, tako da sjeme padne na dobro tlo. Ja mislim da bi mi to morali svaki dan osvješćivati. Objava kaže, vi tražite spektakularno, a najveće čudo vam izmiče, a to je da vam ja govorim. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Isuse. Pa onda vi svaki ponaosob, ko dijete, ko se uputite molitvu iznutra. Ja ću to isto napraviti. Neka tako bude danas. Neka tako bude danas. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Isuse. Dobro, naš biblijski tekst i naša podtema, evo, nekoliko dana. Matej 11:28, pa onda do 30. On čita ovako, ali ja bih htio stih naprijed naglasiti. Njega ne spominjemo toliko često, a iznimno je važan. Govori o tome da Oca, koji je ljubav, nitko ne poznaje doli Sin. Sin je mudrost. I kome Sin to objavi? Nama toliko ne znači taj tekst ako vidimo u tome Oca i Sina i zamišljamo Oca kao čovjeka s bradom na prijestolju i sjedinama. To su sjede vlase. A Sina poput Isusa, kojega znamo i iz slika, mlađeg nešto i dužom kosom, valovitom, u bijeloj halji, isto sa bradom. No ako znamo da, hvala ti Isuse, nitko ne pozna Oca, nitko nije ljubav spozna. Otac je ljubav, nego jedino Sin. Mudrost nosi objavu o ljubavi u sebe ili istina. Zamisli. Zamisli, nitko Oca nije upoznao osim oni kojima je istina u srcu. Samo oni poznaju ljubav kojima je istina objavljena, jer ona dolazi od Oca da nam približi Oca.
jedva da itko, ja ga ne znam, evo sad neki vremenom, kako su pod uplivom i slušaju ovaj nauk, jesu došli do spoznaje više ili manje blistave, ali ja ga ne znam da je stao ispred mene i da je poznavao oca. Je li znate zašto istine nemaju? Koliko li je važno da mi spoznamo oca i sebe kao djecu i taj međuodnos koji nam pripada od prapočetaka, razumijemo doista u srcu. O tome sve ovisi. Juče smo govorili, božanski plan je oče naš, to je cilj. Vidjet ćeš koliko kršćana ima u svijetu i koji su istinski kršćane, kad vidiš koliko su oni oče naš, koliko njih u tebi vidi svoga istinskog brata i dao bi te sve svoje kao samom Isusu Kristu koji te dolazi u tom čovjeku, pa makar on bio i najmanji. Volimo te Isuse i hvala te Isuse. I nitko ne pozna oca nego jedino sin. Volimo te Isuse i hvala ti Isuse. Isti je kontekst u Ivanu 14.23 kad govori o tome da trebamo vršiti zapovjede, pa da onda otac i sin dolaze k nama i nastanit će se u nama ljubav i mudrost. Ne mislite valjda da će se onaj sjedi sa prijestolja kako ga inače slikaju, čičica koji je u penziji kako neki misle, i onaj Isus povijesni kojega znamo sa slika, da će se oni nastaniti u vama, jeste to mislili? Kako ste vi to zamislili? Ovo nije povijesna knjiga. Ovo nije roman o Isusu. Ovo je riječ Božja. Božanska stvarnost koja je nama nedokučiva, sebe prilagođava našem stupnju nesvijeste, u kojem dok se nalazimo ne možemo spoznati čisto duhovne stvarnosti i prilazi nam u slice. Stoga to je jedna vrsta slikovnice, ali božanski izražaj. Da bi mi kroz sliku došli do božanske stvarnosti, ali ako zapnemo na slici, ostajemo u obmane. Nitko oca ne poznaje. Ja ne vidim da ljudi poznaju oca. U trenutku kad upoznaš oca, nestaje strah. Nestaje briga. Nestaju probleme. I nestaje teret života. To je trenutak kad doista upoznaješ oca. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Pazi ovo. I nitko ne pozna oca nego jedino sin. Pomaže kad znamo da sin predstavlja svjetlo ljubave. Silazak ljubavi u našu tamu, ne ljubavi, da nas upozna sa sobom i pozove k sebi i izbavi iz tame koja je za nas smrt duh. I onaj kojemu sin to hoće objaviti, on svima hoće objaviti. Samo oni koji prime, koji otvore vrata srca kad on pokuca kroz čistu istinu. Znate, iz savršene ljubavi ide samo čista istina. Druga istina ne može proizaći iz savršene ljubavi. Bila bi nesavršena. Savršena ljubav šalje savršeno svjetlo da bi nam dala savršenu sliku o sebi. I kad ti upoznaš tu savršenu sliku, to je otprilike kraj tvoje brize i strahu i muci. Postaješ oče naš. Plan je oče naš. Volimo te Isuse. I hvala ti Isuse. Neki misle da je oče naš, recimo Kenneth Hagin, nepoznavajući prirode stvari, misle da je oče naš molitva koju Isus da učenicima u međuvremenu, dok se stari zavjet dokida, a dolazi novi, ali to je kratkovidno razmišljanje. I da ne važi za nas, s obzirom da se ne spominje ime Isusovo, ono spominje se samo, ne direktno. To je krivo gledanje na oče naš. To je objava, to je slika istinskog djeteta i savršenog čovjeka i Kristove crkve.
plan je Oče naš. Volimo te Isuse. To je objava o njegovoj volji za nas. Znaćete koliko kršćana ima, ne mislim nazivno i slikovno, gestikulativno, doista, kad vidite koliko ih je Oče naš, a pri tome ne mislim Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje dođe, nego mislim Oče naš, koliko ih poznaje Oca i koliko ih je u božanskoj obitelji gdje su svi jedno pred njime i ljube se doista kao članovi prirodne obitelji samo savršeno, na što smo svi pozvani po Rimljanima 12.10. Ljubite jedni druge bratskom ljubavlju, zagrade, proširena verzija, kao članovi iste obitelji. Stoga nema kršćanstva. Nemaju sina, nemaju oca, ne možeš odvojiti sina od oca. Volimo te Isuse i hvala te Isuse. Stoga utihnite, jer doista je milost da On i takvima želi govoriti prije nego što propadnu, jer kraj dolazi i propast bezbožnih ljudi, oni koji ustraju na ljubavi. Utihnite, osvijestite da vam ovo Otac govori. Veće milosti nema. Kad bi vi, a mislim i na ove koji slušaju i one koji će slušati i oni koji čitaju, oni koji će čitati, to doista razumjeli, skupili bi se ovdje u velikim gomilama. Nema svečanijeg trenutka nego kad ti svemogući govori, koji ujedno i tvoj Otac, bezgranična ljubav, ovisiš o tome da ti govori. Ne poznaješ ga, dok ga ne poznaješ ne možeš uspostaviti odnos. Dok ne uspostaviš odnos si odvojen, dok si odvojen si svladan od strane protivnika i na putu si nazad u bezdan. Volimo te Isusa. Sve to dolazi u istini koja je Sin, koji utjelovlje ljubav, da bi nam pokazao sebe, da bi nam nas pokazao. Jer i mi smo poput njega baštenici Božji, On nam je pokazao nas. Hvala ti Isuse. Objave koje ćemo danas čitati nisu u knjižici o patnji, ali se nadovezuju na temu i vrlo vjerojatno će biti u knjižici koja će također biti sestrinska knjižica, knjižici broj 5 o patnji, iz koje ću također izdvojiti nekoliko objava na tu temu i prebaciti u tu knjižicu. S obzirom da smo se bavili sa tom podtemom ovdje, doista to je jedna od najvažnijih podtema bila, a to su Isusove riječi. Ako tko hoće ići za mnom, neka se odreče sebe i neka uzme svoj križ i neka me slijedi. I jednom kad smo doista shvatili te riječi u svojoj njihovoj ozbiljnosti, istinitosti, važnosti, kad smo uzeli taj križ i spremni smo se odreći sebe i slijediti Isusa na jedinoj stazi koja vodi u život, kad križ bude na našim leđima i kad nas počne pritiskati jer smo slabi i puni Bogu protivno koje nas vuče dolje i samo jedno ostaje da bi mogli nastaviti, a to je iskrena molitva Otcu da nam priđe u pomoć i podigne nam teret i pomogne ga nositi ili ga otkloni, i to je naša podtema. Volimo te Isuse. Mi smo u potrebi duboko je da razumijemo u srcu Otca koji je ljubav. Ovo su njegove riječi. Hvala te Isuse. Pa nastavljamo. Nitko ne pozna Otca nego jedino Sin i onaj kojemu to Sin hoće objaviti. Dođite k meni. Svi koji ste umorni i opterećeni, ja ću vas okrijepiti. Riječ je obnovit, osnažit. Uzmite moj jaram na sebe i učite od mene. Isus govori. Ja sam krotka i ponizna srca i naći ćete pokoj svojim dušama. Meni se sviđa u riječi Božoj, a objave spadaju također u riječ Božju, što On nama nudi blagoslov i pokazuje nam način kako se taj blagoslov presvaja.
On je naš, inače nam ne bi pokazao način kako ga možemo prisvojiti ako nam ga ne želi dati. Stoga je u njegovom srcu on već naš. Iako smo mi izvan tog blagoslova i ne uživamo ga, to je samo zato što nismo ispunili uvjete koje on postavio da bi mogli baštiniti blagoslov. Imaš li pokoj, spokoj, mirnoću, staloženost u svim životnim situacijama u svojoj duši? To znači naći ćete pokoj vašoj duši. Imaš li? Jer ako nemaš, onda se moraš vratiti. Preispitati sebe gdje si ispao van reda kojeg pokazuju upute. Jer kako kaže Manuel Swedenborg, a ja kažem tri puta amen na to, istine vjere koje se nalaze u riječi Božoj u sebi otkrivaju zakone kraljevstva nebeskog. Naša duša je, iako je u tijelu, pod zakonima kraljevstva nebeskog ili duhovnog kraljevstva, jer je duhovna. Istine vjere su u sebe zakone kraljevstva nebeskog. Stoga, ako mi ne vršimo ili ne primjenjujemo te istine, mi smo, što se našeg duševnog unutrašnjeg ustrojstva tiče, van reda i time griješnici i u zlo dođe na isto. I zato nemamo pokoja, jer mira griješnicima nema. Kaže Bog moj, Izaija 48, 22 i 57, 21, to stalno citiramo. Dakle, učite od mene, jer ja sam krotak i ponizan srcem i naći ćete pokoj svojim dušama. Jer je moj jaram blag, nekad kaže blag, nekad kaže sladak, u svakom slučaju ja bih to rekao blaženo sladak. Slatkasto blag. I moje breme lako. Misli na životno breme. Ono što moramo nositi ili podnijeti u svrhu koju smo ovdje više puta od početka do dana današnjeg i danas opet pokazali, razjasnili, jer mi koji smo na svjetlu čiste istine nemamo opravdanja ako tu svrhu nemamo neprestano pred našim očima. Jer samo ti su mudri koji su spoznali svrhu, uskladili se s njom ili s božanskim naumom i žive s time u skladu. Drugi nisu mudri. Oni se nazivaju ludi u pismu. Ne budete ludi, nego mudri. I spoznajte koja je volja Gospodnja. Efežanima 5.17. Njegova je volja da mu se vratimo, da postanemo poput njega. Živimo u njegovoj najneposrednijoj blizini kao njegova istinska djeca u zajedništvu sa drugom takvom djecom. Plan je Oče naš. Kršćanstvo je Oče naš. Kršćani su Oče naš. Hvala ti, Isuse. Dakle, objava 3281. Dođite k meni svi. Dođite k meni svi. Otac nam objašnjava. Mi smo u potrebi za ovim znanjem i za ovim objašnjenjem, jer sami u sebi, zbog sebe, mi to ne spoznajemo, zbog naše nezrelosti, zbog pada, zbog neljubavi. Mi smo u potrebi za ovim znanjem, bez njega ginemo. Hošea 4.6. Moj narod umire jer nema znanja. I naš narod umire jer nema znanja. Vi hodate oko lovasu u svijetu živi mrtvaci. Živi a mrtvi. Ili mrtvi a živi, kako hoćete. Prva Timoteju 5.6 koristi taj izraz. Volimo te, Isuse. Pazi, svakoj duši je zacrtan put kojeg ona treba preći na zemlji. Zašto? Da se oslobodi svoje forme ili ograničenja. Misli se na materijalni pokrov koji je za dušu zatvor, teret
i mučenje, ali isto tako i stimulans i pomaže joj probuditi se u život. Koja forma za nju znači okov? Ovaj put, to je naš životni put, naša životna staza, naša sudbina, ne treba biti sasvim trnovit. Ako ga on prolazi pod Božjim vodstvom, to će nam biti tema, sasvim izvjesno pod tema na seminaru u Rijeci pod nazivom Ja sam pastir dobri i moje ovce poznaju moj glas. Proširena verzija psalma 23.1 ko ji govori o pastiru kaže ovako: Ja sam dobar pastir, hvala ti Isuse, a ne loš pastir. To je s njegove strane. I ja moje ovce vodim, štitim i hranim. I zato njima ničega ne nedostaje. Ili, kako bi rekao novi živi prijevod, imaju sve što im treba. Stoga ako nas on vodi, to je dio pastirskog posla, onda je naš put ili vodstvo sigurno. I mi sigurno pristižemo do kraja puta. Hvala ti Isuse i volimo te. Čisto da znate što je uključeno u pastir. Koja je kvaliteta tog izraza s obzirom na nas, jer on vodi ovce, je li tako? Sasvim izvjesno, pored mirnih voda na stazi pravednost, je li tako kaže drugi stih? Kaže sasvim izvjesno drugi i treći stih. Ako čovjek na zemlji ne hoda sam, nego stalno za pratioca ima vječnu ljubav. Ta vječna ljubav je pastir. To samo izgleda da je Isus, da bi mi mogli što bolje uhvatiti tu ljubav. Jer s obzirom da smo bez ljubavi, ona nama izmiče. A prepušteni sebi i našoj zamisli o ljubavi, mi potpadamo u obmanu. I zato nam se ljubav objavila, utjelovila i pokazala u Kristu Isusu, da nam pokaže put koji vodi nazad do ljubavi. Po putu nam daje sve što nam treba da uspijemo u tome i štiti nas i hrani. Eto, o tome i otprilike o tome je seminar u Rijeci. Pa to je jedna meni od omiljenih tema. Ja znam da mi je omiljena, ne zato što razumski to želim, nego mi nutrina vibrira. Meni nutrina vibrira na pomen dobrog pastira. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. To je ljubav koja je dala svoj život za ovce i pozvala nas i da i mi damo život. Ja dajem svoj život za ovce. Ivan 10.11. I moje ovce prepoznaju tu ljubav. I slijede tu ljubav. Volimo te Isuse. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Ovaj put, ponavljam rečenicu, ne treba biti sasvim trnovit ako ga on prolazi pod Božjim vodstvom. Ako čovjek ne hoda na zemlji sam, nego stalno za pratioca ima vječnu ljubav. Kaže četvrti stih, to je čuveni stih. I da mi je proći tamnom dolinom, ovo je tamna dolina sjenki smrti. Smrt je u ljudima i smrt je na ljudima i smrt je oko ljudi. Ja se ne bojim, jer ti nekad stanete i mislite o tome što govorite, što piše. Ti, što znači, tko? To bi vam pomoglo, tko? Sve moguće, bezgranična ljubav. Otac koji svojim krilima zakriljuje svoju djecu i da im potpunu zaštitu. E, on je sa mnom. I zato se ja ne bojim. A ne bi ni ti, prijatelju, da upoznaš oca. Ne bi ni ti. Mi smo na putu. Teret je na leđima. Nosimo ga voljno. Jer svjesni smo da nas on vodi k cilju. I znamo koji je cilj. Koliko je veličanstven. I spremni smo napraviti što god. I imamo ispred sebe svijetli primjer Isusa Krista. Ali i njega pored sebe kao pomagača. Kad nam teret zbog naše slabosti, odvojenosti od njega, naš izloča postane pretežak.
da bi se kroz poziv njemu u iskrenoj molitvi unizili, dokinuli oholost i primili snagu od njega i još više se povezali, što je razlog i svrha našeg života. Volimo te Isuse. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Ovaj put ne treba biti sasvim trnovit ako ga on prolazi pod Božjim vodstvom. Ako čovjek ne hoda na zemlji sam, nego stalno za pratioca ima vječnu ljubav, jer onda je čak i kameniti put lak zakoračat. On će tako reći lebdjet iznad svih prepreka. Prepreke su tu. Volimo te Isuse. Kaže dalje u psalmu 23: Hvala te Isuse, pripremaš mi trpezu na očigled mojim neprijateljima. Jel tako kaže? Glavu mi mažeš ulje, moja se čaša preljeva. Neprijatelji su tu, ali nisu za stolom. Ne mogu prići stolu. To je stol Gospodnji. Onaj koji je na glavi tog stola, on ih spriječava da dođu za stol. I trenutak kad se sjedneš za stol je trenutak kad ti neprijatelji ne mogu ništa, iako su tu i gledaju. Pripremaš mi trpezu na očigled mojim neprijateljima. Tu su, gledaju. Volimo te Isuse, ali ne mogu prići k stolu. Ovo je mala najava za seminar u Rijeci. Hvala ti Isuse, ja bi najradije sad počeo seminar u Rijeci, jer kad se približim dobrom pastiru, nešto se u meni pomjeri. Pod nazivom Ja sam pastir dobri i moje ovce poznaju moj glas. Hvala ti Isuse što ti jesi dobar pastir i što tvoja riječ nosi tebe samoga kao čistu ljubav. I svi otvorena srca to prepoznaju i ne mogu a ne otvori srce da ih ljubav dotakne i žude da postanu ta ljubav, što je jednako slijedete. Hvala ti Isuse što si nam pokazao put. Hvala ti Isuse što si nam, s nama cijelom dužinom puta. Hvala ti Isuse što si nam blagoslovi zaštita tijekom puta. I što će nas sve dane našeg života, 6. stih, prati sreća i milost ili dobrota i milosrđe. Iste su riječi, sve dane. To znači da ni jedan dan nije izuzet. Hvala ti Isuse. Ali zašto? Zašto toliko ljudi ne prati? Jer on doista nije njihov pastir. Čim on doista jest tvoj pastir, e onda se kvalificira za sve što slijedi u psalmu. I ako ono što ti je u psalmu obećano, to znači i osigurano, nije tvoja svojina, to je samo zbog toga što on doista nenazivno nije tvoj pastir. Inače bi lagao, a on ne može slagat. Savršena ljubav, Titu 1:2, ne može slagat. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. On će tako reći lebdjeti iznad svih prepreka. On će svaku neravninu preći bez napora. O tome smo govorili. Ja gledam da bi vidio i da bi pomogao ljudima. I vidim da su neravnine nekima spoticanja, nekima na smrt, a nekima nepremostive, a neki samo prođu preko njih lagano, sa osmijehom. Ali su neravnine iste. Volimo te Isuse, o tome govori. Jer onda je čak i kameniti put lak zakoračat. On će tako reći lebdjeti iznad svih prepreka. On će svaku neravninu preći bez napora. Zašto? Budući nebeski Otac, ja ću dodat, koji je svemoguća ljubav. Bog je ljubav, svemogući Bog, svemoguća ljubav. Svemoguća ljubav hoda pored njega i pomaže svom zemaljskom djetetu da ono neozlijeđeno stigne do cilja. Primite k znanju opet iznova, on hoće da mi stignemo do cilja, ne da zginemo po putu ili da se strovalimo niz litice. Hvala ti Isuse koji su sastavni dio puta. Sama duša mora međutim također doprinjet sa svoje strane. I tu nastaje problem.
S njegove strane nikad nije problem. Uvijek je problem s naše strane. Stoga ako smo negdje zakinute, to je zbog naše vlastite greške i mi trebamo početi popravljati sebe, ne njega. Hvala te Isuse, volimo te Isuse. Kod njega se nema što popraviti. On vam je, znate, savršen. Volimo te Isuse, mi se trebamo početi popravljati. Sama duša mora, međutim, također tome doprinjeti sa svoje strane. Pazi, evo ga. Ona prije svoga utjelovljenja, to smo govorili od početka seminara, mora prestati. Vi ovo nemojte ispuštati iz vida, jer spuštanjem odozgo iz velike slike do sudbine i onda naših životnih okolnosti koje su dio toga, kad nas počnu pritiskat, pomaže znat da je on uredio, da smo se mi složili, da je to najbolje za nas. I pazi ovo, sad smo na ovom dijelu puta, da nam je sva snaga i svako sredstvo milosti dostupno da uspijemo i da stignemo do kraja puta. Koliko god da je sudbina teška, do sad smo o tome govorili, sad je teret na leđima, tu smo, već sudbena je tu, naša je, pristali smo, najbolja je. Sva su sredstva milosti dostupna da uspijemo. Jedno od njih je molitva i po toj molitvi snaga. Zamisli kad te prožme snaga Gospodnja, to je otprilike to. To je otprilike to. To je otprilike to. Ja sam vidio na svoje oči kod ljudi koji bi dolazili na seminare i bili bi u neoprostu i bili bi u neljubavi, kad bi pali pod duhom i pod jačim uplivom duha preko mene, volimo te Isuse, ista je snaga, jači upliv duha preko mene, njima ne bi bilo teško oprostiti, zagrliti, poljubiti, zanemarili bi sve što su im ovi napravili, dotad bi im to bio velik križ od jedan put, kod da ga nema. E, o tome se radi. Nije da ta osoba nestane, da ono što je tebi učinila zaboravljeno. Ne, ti si toga svjestan, ali ode ti kad si u ljubavi, to te više nebitno. Jeste ovo razumjeli? E, o tome se radi. Tako se teret nosi. To nam je pod tema. Dođite k mene. Svi vi koji nemate ljubavi, nemate snage otrpjeti, oprostiti, dati ljubavi, odreći se i upokorit se i okrenu drugi obraz, jer to, o tome se radi. Ja ću vam dati snagu i evo vas preko prepreka. Laganica. Pa onda ako nemaš snagu i ako su te prepreke nesavladile, sam si se kriv. Snaga je dostupna kao milost, ali moraš molitvu odaslat njemu i ponizit se. To je najteže oholom biću, kakva su većina na zemlji, jer su pala bića, pali anđeli, Bogu protivni, sotonska bića, puna zloća i nečistoća. I ko od njihovog života je oholost, to je i dovelo do pada. I teret je sve teži, što je oholo sve veća. Jer se kod mora preokrenut. I onda on mora prignut glavu i priznati, reći ne mogu i ne znam i da je. Onda ako je molitva iskrena, onda ide upliv i onda te digne i više nije teško. Okolnosti su iste. Iste. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Hvala ti Isuse. Sama duša mora međutim tome također doprinjeti sa svoje strane. Ona prije svog utjelovljenja mora pristati da do kraja prođe zacrtani put. Znači pristan si da ideš do kraja, bez obzira koliko sudbina bila teška. Pristan si. Složio si se, to smo radile. Sad prelazimo na drugi dio. Tu si sad, sad si već u sudbine. Teška je. Ne kukat k njemu. Milost nose teret lagan. Jeste razumjeli? Hvala ti Isuse, to nam je po tema. Ona prije svog utjelovljenja mora prestada do kraja, prođe zacrtani put, ne smije ga prekinut, odnosno prijevremeno dokončat svoj život na zemlji, to znači samo ubice na smrt, nego ona mora uzet na sebe sve što joj donosi zemaljski život. Pa samo trenutak da stanemo na samoubojicama. Što se događa kad se ljudi samoubiju? Ne sviđa im se život kojeg su sami odabrali, svjesni da ih vodi do cilja, ali ne žele se poniziti.
ne žele tražiti pomoć, ne žele se promijeniti. I onda ga prekinu u dubokoj nesvijesti i sva patnja koju su ovdje odbacili, ih tamo čeka ista patnja, tisućerostruko više. Ništa se nije promijenilo i uz to veliko grizodušje, jer su promašili priliku da postanu djeca Božja, čega su tamo svjesni. Grizodušje zbog promašene sudbine i patnja koja se umnožila, jer je tamo puno veća. To se događa samoubojicama na smrt, koji sudbinu koju su prihvatili u svojoj volji odbacuju u stanju slobodne volje kad im se sjećanje na to oduzme. Pa i to dobro znat, nije li? O samoubojicama u knjižici broj 27, o smrti, umiranju, drugi dio. Pa evo malo reklame iz našeg Hvala te Isuse studija. Ona ne smije, ovdje smo, do ovdje smo bili do sad, ona ne smije nikad zaboraviti, pa onda nemojte nikad zaboraviti, da je božanska ljubav svakom čovjeku sudbeno tako ustanovila od vječnosti da mu kroz to sudbeno, baš taj težak život prilagođen nama i našim nesavršenostima, da mu kroz to bude ponuđeno obilje prilika da postigne najvišu zrelost. I da je stoga svaki događaj, koji događaj? U našoj sudbine, znači u mojoj sudbine, zacrtanoj od vječnosti, meni ukazanoj prije utjelovljenja, na koju sam prestar, vidim da vodi do cilja i imam svaku moguću pomoć po putu da u tome uspijem. E, ti događaj su nužni zato da postignem, pazi, najvišu zrelost. Zato smo krenuli od najvišeg stupnja koji je naš cilj. I samo su mudri oni koji to znaju i žive sukladno. Volimo te, Isuse. To znači razmišlja svrhovito. Hvala ti, Isuse. I da je stoga svaki događaj nužan za to, čak i ako on čovjeku izgleda iznimno bolan. Jer Bog zna o svakoj kretnji ljudske duše, o svakom komešanju, osjećaju svemu. I uzeo ju je u obzir u toku života pojedinca. A čovjek ne može ništa u tome promijeniti. Hvala ti, Isuse, i volimo te, Isuse. Pazi, ovo je bitno, da mi to naučimo. Znači, mi ne možemo promijeniti okolnosti, samo naš odnos prema njima. Jer nismo mi tu da usavršimo okolnosti, nego okolnosti da usavrše nas. Krivo je težište. I okolnosti se neće promijeniti dok ne postignu cilj, a to je da se mi promijenimo. Hvala ti, Isuse. A čovjek ne može ništa u tome promijeniti. On se mora pokoriti svojoj sudbine. Hvala ti, Isuse. Pazi. I što sad? Ali ima na raspolaganju molitvu. I ovom molitvom može od sebe odvratiti najteže, kad je ona s potpunom vjerom odaslana u vis. Jer će takva molitva pronaći ispunjenje. Volimo te, Isus. Hvala te, Isuse. Zamisli to. Otac nam je dao molitvu pred licem svakog problema i svake nedaće kao milost. A mi moramo razumjeti zašto moramo moliti, iako on zna što nam treba. Matej 6.32. Hvala te, Isuse, i volimo te, Isuse. I kad mu mi doista vjerujemo i tako uspostavimo kontakt s njegovom ljubavlju, e onda se njegova ljubav izrazi za nas na najbolji način. Naš život se odvija prema božanskom planu i teret nije težak, nego je lagani, sladak, jer ga nosimo sa njegovom snagom i sa njime pored sebe. I tako ćemo pristići do kraja našeg putovanja. Volimo te, Isuse. Hvala ti, Isuse. Jer iako, ovo je važno, predodređeni događaj neće izostati, Bog međutim daje čovjeku snagu da to uzme na sebe.
Hvala ti Isus. Znači nemojte se ovdje izgubiti. Molitva nije da se križ makne, to jest molitva je da se križ makne i pri tome dobijamo snagu da nam križ nije više težak nego sladak, a ko će ga micat kad je sladak? Je li vi imate običaj nešto mica što je slatko? Ja recimo ne, ja bi rađe nešto gorko mica. Znači promjena iz gorka u slatko je ko odnašanje tereta, i sad ja to dobro razumijem. Hvala ti Isuse, je li tako? Mislim, kad te nešto umara i kad te nešto crpi, kad te nešto ruši, onda hoćeš to maknuti, ali ako se ti osnažiš toliko da ti to nije problem, nema razloga to micati, jel tako? Jel tako ili nije tako? Tako je sasvim izvjesno, pa ponavljam. Jer iako predodređeni događaj neće izostat, Bog međutim daje čovjeku snagu da to uzme na sebe, i duša izvlači za sebe korist, pazi, iz svakog događaja. Znači sam događaj nije bitan, mi se trebamo fokusirati na naš odnos prema njemu koji nam dolazi u susret kroz svoju ljubav u tom događaju. O tome smo do sad govorili. Dakle, i duša izvlači za sebe korist iz svakog događaja. Ona sazrijeva naviše ili prema gore, a tamo nema u duhovnom ni gore ni dolje, nego se približava njemu, a to se slika za nas, sjećate se slikovnice, za nas na zemlji, da se možemo orijentirati jer smo dezorijentirani, to se slika kao gore. Inače tamo nema gore i dolje, to je privid. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. I duša izvlači za sebe korist iz svakog događaja, ona sazrijeva na više i ne živi zemaljski život uzalud, jer možemo ga živjeti uzalud, većina živi uzalud. Kako? Pa vidiš po njima da ne napreduju, to znači da okolnosti ne pridonose njihovom rastu, to znači da oni propuštaju ove prilike i da žive uzalud i neće sazrijeti. Možda uspiju u životu, završe fakultet ili već što oni misle da je bitno, ali će na kraju propasti i završiti u bezdanu, jer će duša ostati nepromijenjena i neće upoznati Isusa i time spasenje, neće se vratiti k Ocu, neće odstraniti sve bez zloće i nečistoće i ode ona u, hvala ti Isuse, u tamu, vlastitom krivnjom, u otporu koji će teško opteretiti. Uglavnom su ljudi takvi, a pogotovo u posljednje dane, zato kraj dolazi i zato Isus govori o širokoj cesti kom mnogi idu i zato propadaju, po Mateju 7.13. No duša se ne treba bojat nadolazećeg. Čega? Pa onog što je čekao u životu. Jer ako pripada Bogu, ona ne nosi sama. Jer ako pripada Bogu, ona ne nosi sama. Je li vi znate da se Duh Sveti Boži na grčkom izvorniku naziva paraklet? I da je prijevod na hrvatski, osim utješitelja i branitelja, kako obično mi možemo pročitati u našim Biblijama, i zastupnik, ali i pomoćnik. A opisni prijevod je onaj koji uvijek stoji pored nas da nam da ruku u čemu god da smo u potrebi. Jer to vama zvuči kao da nam je pri ruci. Ja mislim da je priručan. Hvala ti Isuse. E sad, on nama pomaže u čemu? Pa da dođemo do kraja puta. Zato je tu. Što mislite? Zašto nam je dan Duh Sveti Boži da nam pomaže u čemu? Pa da ostvarimo naš cilj. Hvala ti Isuse. No duša se ne treba bojat nadolazećeg. Ovo nam Otac govori. Jeste zaboravili gdje smo krenuli? Ovo Otac govori. Mi ovo moramo sa najvećom ozbiljnošću primiti k srcu i osluškiva dok ne razumijemo i uskladiti se s time. Ovo nisu moje riječi. Ja im sama daj malo vatre da vam budu življe, ali ovo su očeve riječi. Hvala ti Isuse. No duša se ne treba bojat nadolazećeg, jer ako pripada Bogu, ona ne nosi sama, nego joj Bog pomaže nosit. Pazi, stoga ona doista ne osjeća težinu ako ostaje povezana s Bogom kroz iskrenu, što znači duboku i srdačnu i prisnu molitvu. Pa onda vi vidite vaše molitve
koliko su duboke, iskrene, prisne i srdačne, a koliko su samo prazne riječi sa pogledom na svijet i na ono što nema veze s Bogom. Logično da takva molitva ne otvara prolaza snagu božanske ljubavi, jer u njoj nema ljubavi, i onda bi ta milost koja bi došla kao uslišenje molitve bila prisila za dušu kojoj je srce zatvoreno zbog neljubavi. I zato ljudske molitve nisu uslišene, su prazne u sebi i nemaju dubine i nemaju iskrenosti. Logično da ih ne može uslišiti jer bi bila prisila da ih usliši. Dobro, znači ona ima na sebi teret, ali ne osjeća težinu. Jer evo, ja vama mogu reći, živile. Ja vam mogu reći svog promatranja svijeta oko sebe i ljudi oko sebe. Ljudima je uglavnom život teret. Kukaju, zapomažu, puni su brige, nesretni su, mrze druge, jedva čekaju neki da meni ne. Meni ne, ja se radujem svakom danu i svakoj minuti u danu i radostan sam cijelom dužinom puta i sve mi bolje ide, a svijet je sve gori i gori. Svijet nije bolji, nego sam ja bolji i onda me ne dotiče. Zašto? Jer me čuva rođeni od Boga koji živi u meni i zli me ne dotiče. 1 Ivanova 5.18. Jer je jači onaj koji u meni nego onaj koji u svijetu, a ja sam njegov. 1 Ivanova 4.4. Hvala ti Isuse za to. Ali ja gledam ljude, oni su pritisnuti uglavnom, nesretni. Zapomažu. Krive druge. Ne ide kako oni hoće. Jel' tako? Uglavnom, blago vama ako niste među njima, ali moje iskustvo da su većina među njima. A nije meni nije dan lakši život nego njima, nego ga ja nosim s njime. Jeste ovo razumjeli? Hvala ti Isus, ovo morate razumjeti. Znači, teret je i dalje tu. Sjećate se gdje smo? Evo nas ovdje, prihvatili smo sudbinu, nema bolje, iako nas teško pritišće. Svjesni smo da ona jedina vodi do cilja i Isus je ispred nas i reka, čuj, morat ću se odreći sebe, uzmi križ. Matej 16.24, nema ti druge. Smrt na smrt, hvala ti se, dok ne oživiš, nema druge. I evo ga, sad je teret na leđima, što ćeš, pristao si na njega i sve te više stišće i teška je situacija, hvala, i što sad? Pa treba ti snaga Gospodnja. Jer spominje pismo, je li tako? Efežanima 6.10. U buduće jačajte se u Gospodu, gospodaru, misli na i silnoj snazi njegovoj. A? Iz čega sam ja zaključio da je njegova snaga silna. I iz toga sam ja isto zaključio da kad s tom snagom nosimo teret, da nam teret ne bi trebao biti težak, je li tako? Nego kakav sladak. Znači, ja hoću da mi ovo razumijemo. Teret je i dalje na leđima. Ali razlika ako nosi teret 300 kila mala beba i ako nosi neki div kojemu je to ko da ima malu pikulu u džepu. Franju, kako vi to zovete, mi tako zovemo. Nekome to teret kojega ogromna metalna kugla koja ga paralizira, a nekome to malo zrnce u džepu. A isti je teret. Jeste razumjeli? E, ti moraš uzrasti. Krist mora biti toliko velik u tebi da nema tereta. Ali teret je i dalje tu. Jeste razumjeli gdje nastaje problem i gdje je rješenje? Isuse, je li ovo vama super ili samo mene? Kad ovo nama ovako otkriva ova rješenja, je li tako? Hvala tebi Isuse na mudrosti koja dolazi od ozgo. Hvala tebi Isuse na tome što ja mogu vidjeti ove međuodnose i procese Isuse i po tvom vodstvu to drugima objasniti da i oni vide. Tebi slava Isuse, to je tvoje djelo. Hvala ti Isuse, ja se molim da ovo ljudi shvate. Da nije stvar u okolnostima nego u nama. I da ne treba hvala ti se nastava promijeni okolnosti nego nas. Tu smo zbog toga. Da su okolnosti idealne. Moje za mene, tvoje za tebe. I kao što sam već rekao, ja ti ne bi dao svoje, ne znam zašto, a ne bi ni uzeo tvoje. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Ako ostanete tako ukočeni za jedno, dvije, tri minute ću vas početi grli samo da vas pokrenem. Hvala ti Isuse. Ovo bi vas trebalo radovati, ovo je radosno. Ovo je radosna vijest, ovo Otac govori, ovo je pobjeda za nas, ovo je put.
Na putu smo do cilja, ovo je pobjeda. Hvala ti Isuse, volimo te Isuse. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Hvala. Čuli ste što je rečeno u objavi ranije, tko revoltira slabi, jer odbija njegovu ljubav koja mu dolazi u okolnostima. Prihvaćanje nam daje snagu, ali još kad ga hvalimo i slavimo, vidimo u tome milost, onda je snaga preobilna. Stoga on doista ne osjeća težinu ako ostaje ona duša povezana s Bogom kroz iskrenu, to znači duboku, ista riječ, srdačnu i prisnu molitvu i nesebičnu ljubav za bližnjega. Jer ta ljubav isto daje snagu, jer Bog je ljubav, pa je u kontaktu s Bogom onaj koji živi u ljubavi. Kroz tu ljubav Bog živi u njemu, po 1. Ivanovoj 4.16. E onda njoj služi na blagoslov što god da se zbiva ili događa, ili bez obzira na okolnosti. Zamisli to. Hvala ti Isuse. Budući da su Božja mudrost i ljubav odredili sudbinu svakog čovjeka. Znači, ne može biti da u tome nije njegova ljubav i mudrost i otud za nas blagoslov. Ali ako mi otud nismo blagoslovljeni, mi smo krivi. Što? Pa krivi stav imamo. I zato mi ovdje učimo kakav bi stav trebao biti da nas sve preblagoslovi. Hvala ti Isuse. Volimo te Isuse. Božja mudrost i ljubav štite zemaljsko dijete sve do kraja. A ne može drugačije. Sjećate se? Sjećate se? Ja ću vam reći s druge strane. Ja sam dobri pastir. Ja vas vodim, na putu vas štitim i na putu vas hranim. I vama ničega ne nedostaje. Tamo gdje vas ja vodim, tamo je mir, tamo je pravednost, hvala ti Isuse, i straha nema, tamo je preobilje, trpeza je bogato postavljena i sve dane trebate biti u radosti, u milosti, u milosrđu i u dobru, a kad odložite vaše zemaljsko tijelo, to je 6. stih B, onda ćete prebivati u mojem prisustvu zauvijek, i nije li to veličanstveno obećanje, i hvala ti Isuse, tamo idemo. To nas on kaže, sve dane će ih pratiti. To je 23.6 psalam, sve dane. To znači da je on sve dane tu. Sve dane. Ne samo dio, sve dane. Sve dane. Sve dane. Ja bi mogao sve dane govoriti, sve dane. Hvala ti Isus. A to mene blagoslovi samo kad se sjetim da je to sve dane. Jer neki misle da je to samo jednom na godinu. Ne, sve dane. Sve dane je uredila Božja ljubav i Božja mudrost. Hvala ti Isuse, znači sve dane. Hvala ti Isuse, Božja mudrost i ljubav štite zemaljsko dijete sve do kraja. Ali ono se također treba svjesno podložiti Božjoj ljubavi i Božjoj mudrosti i u svako vrijeme znati vjerovat da Bog može odvratiti ili otklonit, i da hoće odvratit ili otklonit ono što nije bezuvjetno nužno za postizanje zrelosti duše, jer je odredio da bi kroz to mi postigli zrelost i mi moramo u toj svjesnosti to prihvatiti. I mi se možemo izraziti, a Isus nam je dao primjer, ako je tva volja, makni ovu čašu od mene. Ali ne kako ja hoću, nego kako ti hoćeš. Jel tako kaže? Jel ti moga bolje Isus reći? Nije moga, i hvala ti Isuse, pa onda se drži toga. To je Matej 26.39. Hvala ti Isuse. Jel tako Isus rekao? Znači, ako je bilo moguće da se nekim drugim putem postigne cilj, onda bi se on postigao. Ali kako nije, onda prihvate. Vjeruj mu u potpunosti i dobit će snagu ko što Isus dobio. I evo anđela koji ga je okrijepio. Hvala ti Isuse. Volimo te Isuse. Luka 22.43. Kako vidite na plakatu za seminar. Volimo te Isuse. Volimo te Isuse. Hvala ti Isuse. Božja mudrost i ljubav, ponavljam, štite zemaljsko dijete sve do kraja. Ali ono
dijete se također treba svjesno podložiti božanskoj ljubavi i Božoj mudrosti i u svako vrijeme znati vjerovat da Bog može odvratiti ili otkloniti i da hoće odvratiti. No, mora znat da te ljubi i da ti daje samo najbolje za tebe. I taj odnos trebaš imati prema svemu. I to je što nas vraća k Otcu. I to je odnos dijete otac. To je Oče naš, hvala ti Isuse. I da hoće odvratiti ono što nije bezuvjetno nužno za postizanje zrelosti duše. I da će on to također učiniti ako mu se čovjek preda i moli za njegovu milost. A volimo te Isus. Volimo te Isus. Naučit ćemo zašto se nužno moliti, iako ja to stalno spominjem, i već smo imali seminare na tu temu, zašto on traži molitvu. Jer smo mi u otporu prema njemu što se tiče naše volje. I ako bi on djelovao prema nama unatoč krivoj volji, prekršio bi božanski red koji uključuje slobodnu volju. Molitva otvara srce, daje nam svjesnost i omogućava njemu djelovanje, jer je to onda suradnja i to je u skladu s božanskim redom. Jeste ovo razumjeli? Hvala te Isus, zato moramo moliti. Iako on zna, on kaže zna, zna. Ha, hvala tebi, moj veličanstveni Isuse, on zna. On zna. On zna. On zna. On zna. Je li vi znate kako se nazivaju oni koji ne znaju da on zna? To je Matej 6.32. On zna. Zna vaš Otac Nebeski što vam treba prije nego ga zaištete, volim. Je li vi znate kako naziva one koji ne znaju da on zna? Pa pročitajte 31. stih pa ćete znat. Hvala ti Isuse, do tad budete u neznanju. Volimo te Isuse. Hvala ti Isuse. Volimo te Isuse. Pa neka neki ne bi ni otvorili Bibliju da. Samo bi da incitiram Bibliju. Hvala ti Isuse, kupi si svoju Bibliju i otvori je. Da vidiš kako se nazivaju oni koji ne vjeruju Otcu. Oni koji brinu i oni koje strah. Hvala ti Isuse da znaš. Hvala ti Isuse. I u svako vrijeme znati vjerovat da Bog može odvratiti ili otkloniti i da hoće odvratiti ili otkloniti ono što nije bezuvjetno nužno za postizanje zrelosti duše. I da će on to također učiniti. Ako mu se čovjek preda ili podloži, to vam dođe na isto, učili smo, i moli za njegovu milost. Hvala ti Isuse. Jer on je dobrostiv i milosrdan. On je kao otac svoje djece. Mislim, dok mi, vi koji još niste shvatili, ne shvatite otac dijete stvarnost, ništa ne možete shvatiti, jer sve proizlazi iz toga, sve vodi k tome. On hoće da mi uspostavimo taj odnos, to je cilj. Misli o tome, jer to je glavno zamisliti, i zato molitva Gospodnja, koja je poznata u crkvi kao Oče naš, koji jesi na nebesima i tako dalje, počinje sa Oče. Inače bi počelo sa mama. Ili bi počelo sa, ne znam, nečim drugim. Ali počinje sa Oče. I on hoće da mi to prvo razumimo. I sve drugo ovisi o tome. Jer on je dobrostiv i milosrdan. On je kao otac svojoj djeci. I ne pušta ni jednome patit. Ako mu se ono pouzdano povjeri. To znači sa povjerenjem, sa potpunim povjerenjem. O tome ćemo raditi, to slijedi. I preporuči se njegovoj milosti. Mislim, da skratimo. Ukratko, to znači, ja ti se predajem u svjesnosti da ćeš mi dati najbolje. I to prihvaćam iz tvoje ruke i ne želim ništa drugo. Hoće li takvo dijete, otac, koji je sve moguća ljubav razočarat? Pa evo, hvala ti se, ja mislim da ne može. Ja odbijam promisli da može. Ne može.
Pa nijedan zemaljski pokvareni, a uglavnom su puni pokvarenosti, roditelj ne bi svom pokvarenom djetetu, uglavnom su ljudi iskvareni, to napravio. A kamoli svemoguća ljubav. Znači, najiskvareniji roditelj, a puni su ljudi svega nečistoga, svom djetetu bi sve dao, a ti se usudiš misli da on tebi želi zlo. E, toliko su ljudi kršćani. Toliko. I ako vas zanima kako ih on naziva, sjećate se, Matej 6.31. Tamo vam je riječ kako se nazivaju. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Hvala te Isuse. Jer on je dobrostiv i milosrdan. On je kao otac svojoj djeci i ne pušta ni jednome patit. Ako mu se ono pouzdano povjeri i preporuči se njegovoj milosti, pazi, tako da njegova riječ bude ispunjena. Jer to je njegova riječ. Pa onda malo misli o njegovoj riječi. Da li može savršena ljubav lagat? To bi ti bilo otprilike to. To je Titu 1.2. Samo ti ne vidiš da piše savršena ljubav, nego vidiš da piše Bog nikad ne laže. Ali tu piše savršena ljubav ne može lagati. To piše. I svaka njegova riječ je istinita. I on stoji za svake svoje riječi sa svom čašću svoga imena. Psalam 138.2. Amen. A njegova je riječ: dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni, i ja ću vas odmoriti, okrijepiti. Hvala ti Isuse, amen. Hvala ti Isuse, amen. To je bila prva objava. Zamislite to. To je objava 3281. To znači da je prije nije bilo objavljeno 3280. Uglavnom duplo većih objava od nje, a mi smo toliko blagoslovljeni samo kroz nju. Ako sad idemo doma što nećemo, bili bi preblagoslovljeni. Samo da smo ovo shvatili, bar 20% ovog da smo primili. Hvala ti Isuse, ali evo danas imamo još tri objave, nisu toliko velike. Biće to jedno veselje, hvala ti Isuse, male ali slatke. Objava 2859, isti naziv. Točno nastavljamo gdje smo stali. Dođite svi k meni. I onda meni ljudi dođu i umorni su, opterećeni, svladani, potlačeni, nezadovoljni, kukaju za pomoć. Jesi bio k Isusu? Pa jesi išao k Isusu? Isus je rekao, on će ti srediti. Isusu? Je, ja imam sve sakramente. Ne, u redu je, u skladu sa pravilom svoje crkve, da si obavio sve to što si treba obaviti vanjsko, nije toliko bitno, ali evo, kad si već tamo u redu, nego, jesi bio k Isusu? U redu, evo, imaš sve. Jesi bio k Isusu? K Isusu si bio. Jesi mu se obratio? A kako će ti pomoći? Volimo te Isuse, ali vidite gdje je problem. Problem nije u problemu, nego smo mi problem. Dođite svi k meni, Isusovo obećanje. Ja sam nekako sklon vjerovat da će on ispuniti svako svoje obećanje. Čak i da ne piše to u Hebrejima 10.23. On hoće ispuniti svako svoje obećanje. Jer on je vjeran. On je vjeran. On je vjeran. I to obećanje pred svakom nevoljom, pred svakim napadom, kako kaže Psalam 91.4, treba biti naš štit i grudobran. Mi ne smijemo odstupiti koraka. On je u toj riječi, hvala ti Isuse. Tražite snagu od Boga ako ste umorni i opterećeni. Ako niste, ništa. Je li tako? Ali ako ste, znači ja ne kažem da vi jeste, nego ako ste kojim slučajem, ako vam se s vremena na vrijeme, svaki 6 do 7 godina, dogodi da malo po putu se umorite, onda se ovo vas tiče. Dođite svi k meni koji ste umorni i opterećeni. Tražite snagu od Boga. Volimo te Isuse. On vam je dao i ovo obećanje da će vas obnoviti, odmoriti, osvježiti. Ista riječ. Kad kažem ista riječ, znači jedna riječ, mogući prijevod. Pazi, kad? Ako uzmete utočište u njemu, to znači ako se njemu utječeš. Ako se njemu utječeš.
ako se njemu utječeš. I sve svoje brige položite njemu na srce. I sve svoje brige položite njemu na srce. E vi morate razmišljati o njemu i o obećanju. Onda će vam biti lako sve što vas muči i tlači ili opterećuje i time brine staviti na njega. Jer on vas je pozvao da to učinite. To je 1 Petrova 5.7. I ta misao, ona je od Mateja 6.24 do 34, jedna od najvažnijih misli u Svetom pismu, ja sam držao cijeli seminar na tu temu, završava na kraju 34. stih, ne brinite tjeskobno za sutra, uglavnom ljudi brinu tjeskobno stalno. I onda kaže 31. stih, hvala ti Isuse, zašto ljudi brinu što će odjenuti, gdje će prebivati, što će se s čim će se nahraniti, i onda ih naziva imenom. Onda i naziva imenom. U Mateju 6.31. Logično da oni ne dolaze k njemu i da oni svoju brigu ne polažu na njega jer ga ne poznaju i ne mogu mu ni vjerovati. Ovo se njih ne tiče. I jel znate što se s tim ljudima događa? Pa oni su van tog blagoslova i njih to gnječi. Jer to što ga ne poznaju je smrtonosno za njih. To znači da su u đavlovoj vlasti i njima se teret mora povećati da se slomiju, da jedino rješenje bude da zaviču, ako te ima, evo, ako te ima, dođe, hvala, ako te nema, onda nek sve propadne. Hvala ti Isuse. Ja sam danas pričao s jednim čovjekom, hvala ti se, kaže on meni, priča sad o volimo te, kako je crkva takva i takva, to svi znamo, i kako jedan svećenik puči 3 kutije cigareta, drugome trbuh da ne vidi. Hvala ti Isuse. I on sad njega to sekira, i to ste već čuli takve priče. Hvala ti Isuse. I on kaže, ja sam katolik, ali ja nekako nisam ni siguran da vjerujem u Boga. Ja se mislim, E sad, naša atmosfera stvara, religijska atmosfera oko nas stvara takve ljude. To vam je svakodnevnica. Evo, ljude klimaju, bolje vam je klimat. Znači, nije da se ja to prvi put, ali je zanimljivo. Hvala ti Isus. Zamisli tu izjavu. A logično da on nosi svoje probleme. Jer da bi ti prebacio njemu svoje probleme, trebaš vjerovati u njega. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Dobro? Volimo te Isuse. Dakle, on vam je dao i ovo obećanje da će vas on odmorit, osvježit, ako uzmete utočište u njemu i sve, što to znači? Sve svoje brige položite njemu na srce. On je utješitelj svih ožalošćenih. Otac sve siročade. On je vaš prijatelj i brat i pomagač u svakoj nevolji. Mislim, ako Isus doista živi, ako vlada nebom i zemljom, i ako on moj prijatelj, a kaže da jeste Ivan 15, stihovi 14 i 15, i ako je tu po duhu da mi pomogne, pa čekaj, mislim, čekaj. Ili je to laž najgora moguća i hvala te Isuse, ili to jest. Ako jest, dobro, zašto to ne radi? Gdje je problem? Pa morate se početi pitati ta pitanja. Dođite k meni, svi koji ste umorni i opterećeni, ja ću vas osvježiti, okrijepiti, obnoviti. To znači dati snagu. Što se događa kad recimo ti dođeš umoran, evo, nakon sporta, ili umoran nakon teškog rada, ili umoran nakon ne znam čega cijeli dan, i uzmeš hranu, to te okrijepi, dati snagu, jel tako? Okrijepa je snaženje, obnavljanje, jel tako? Tako je sasvim izvjesno. Dođite k mene, svi koji ste umorni i opterećeni, ja ću vas okrijepiti. Njegove riječi su utješne, pazi, ako samo duboko vjerujete. To radi po vjere. To radi po vjere. Zašto? Jer je on u tim riječima. Nevjera je otpor, nepoznavanje njega, ne ljubavi, neće ti na silu dati blagoslov. I u kakvoj, pazi, evo ga, i u kakvoj god nevolji da se nađete, znajte za jednoga, velikim slovom, koji vam je pomaže nosit, koji je uvijek spreman otklonit vam ju, čim vi u njega vjerujete. Iz čega možemo zaključiti?
to je bilo riječi na početku, ne vjeruju ljudi u njega. Ne vjeruju. Ne poznaju. Kako ćeš vjerovati u nešto što nikad čuo, nikad vidio, ne poznaješ? Kako? Nikako. Hvala ti, Isus. Za ljude bi zemaljski život, evo ga, sjećate se, ovaj život zacrtan, sudbina vodi k cilju, nužno je da je težak zbog zločaja i nečistoća, i hvala ti Isuse da nas pročisti, jer nemamo ljubav, inače bi se moli kroz ljubav još bolje očistiti. Ljubav je vatra koja sagorijeva svu neljubav i sve nečisto, ali evo nas tu smo di jesmo, mlohave, mlitave, trome, neposlušni, tvrdokorni. Hvala ti Isuse da nas spasi od još gore muke. On nam daje patnju kao veliku milost da nas očisti od neljubavi, aktivira. Za ljude je na zemaljski život, za ljude bi zemaljski život bio mnogo lakši ako bi se oni držali Isusovog obećanja. Ali njima skoro uvijek nedostaje vjera. Inače bi mu oni pouzdano iznosili sve brige i željeli njega moliti za pomoć. Pazi, on je rekao, to je 1 Petra 5.7, sve svoje brige prebacite na njega, jer on se brine za vas. Proširena kaže, pazi ovo, sve vaše brige, tjeskobe, marenja, zabrinutosti, ovo je proširena verzija, prebacite na njega jednom za svakda. Zamisli to. Jer on... Sad je težak prevod tu. Jer on se skrbi za vas prepun ljubavi i motri na vas bez prestanka. Zamisli to. Znači on te motri, znaš kako roditelj motri, znači non stop gleda dijete i gleda, znači svaki malo dijete, svaki korak, svaki korak, svaki korak. I svaku potrebu mu, znači, pelene, čokolino, medolino, kašice, kremica, ovo. Znači, nema jedne stvari. Pa o, ljudi, kratke pameti zbog tvrdog srca. Hoćete li jednom već razumjeti da je naš nebeski otac bolji nego najbolji zemaljski otac? I da je on tvoj otac, ako mu dozvoliš. I da isto tako on gleda i tebe. I hoće uzeti svaku brigu, jer to malo dijete nema brige. Iako brlja, mrlja, prlja, hvala ti Isuse, štetu radi non stop, ali ovaj je zbrinut, jel' tako? E pa tako, hvala ti Isuse. Za ljude bi zemaljski život bio mnogo lakši ako bi se oni držali Isusova obećanja, ali njima skoro uvijek nedostaje vjera, inače bi mu oni pouzdano iznosili sve brige i željeli njega moliti za pomoć. Kako malo vi iskorištavate snagu molitve. I kako malo vi koristite milost božanskog obećanja. Nije li to jednostavno sramota? Čak ne ovo što si sebe zakinuo za blagoslov, nego što se odnosa tiče. Pusti sad blagoslov, to je prizemno gledanje, sebično, nego odnos si propustio. To je glavno. Taj odnos je najdivnije što ti se može dogoditi. Da znaš da imaš oca, da ga ljubiš i kroz tu ljubav da osjetiš, doživiš njega i njegovu beskrajnu ljubav. Pusti, ovo drugo ide u paketu. To je ono... Čista sramota. Hvala ti Isus. Kako malo vi iskorištavate snagu molitve i kako malo vi koristite milost božanskog obećanja. Sve što vas pritišće gubi na važnosti čim vi to položite njemu na srce. Čim vam on to pomaže nositi? Zamislite. Sve što vas pritišće gubi na važnosti, jednostavno gubi bitnost. Čim vi to položite njemu na srce, mi možemo reći čim ga zazoveš i daš mu to u ljubavi, osloniš se na njegovu ljubav. Čim vam on pomaže nositi, pazi, a on neće ostaviti neuslišenu vašu molitvu, jer njegove riječi su istina. Ja ću vas okrijepiti.
obnovit. To je istina. Jer znate što znači istina? Stvarnost, zbilja. To je doista tako. To je tako i nikako drugačije. Što god ti napravio, ne može nego opet ostati tako. Ti jedino možeš to ne uživati, ali to je svejedno tako. To znači stvarnost i istina. Volimo te Isuse. A On neće ostaviti neuslišenu vašu molitvu, jer njegove riječi su istina. Ja ću vas osvježiti. On će vam dati snagu što god vas nađe ili dođe na vas. Tako da vi možete sve svladati. Jer ovo je jako bitno, tu ljudi isto kiksaju. On želi da mi uzrastemo u djecu koja su samostalna, a ne da ostanemo roboti, da ostanemo marionete. Pavle kaže, i to izvrsno pokazuje princip, u Filipljanima 4.13, ja mogu sve, a On mi daje snagu. Hvala ti Isus. Jeste ovo razumjeli? On će vam dati snagu što god da nadođe na vas, tako da vi sve možete svladat i vaše srce će biti slobodno i lako. Što to znači? To znači da će teret biti lagan. Ali sve dok čovjeku nedostaje povjerenje u njegovu spremnost da pomogne, pa ga logično i ne zoveš. U njegovu ljubav koju Bog okreće svima potlačenima i ožalošćenima, on njemu ni ne pristupa u molitvi i ne uzima snagu koju mu je Bog obećao. Volimo te Isuse. I njegov zemaljski put je mnogo teži i mukotrpniji. Ne zato što mora biti, nego zbog neljubave, nevjere, zloća, mora ga zgnječit, da se skroz razočara, da skroz se unizi, da skroz izgubi svu snagu i hvala ti se, da dođe do kraja samog sebe, gdje ne može više, onda eventualno digne ruka. Mogao je odmah. I njegov zemaljski put je mnogo teži i mukotrpniji. On ne traži nikakvu vezu s Bogom, koji mu jedini može pomoći u svakoj nevolji. I na njemu se nikad ne može ispuniti Isusovo obećanje. Amen. Nije li to tragedija? Ja mislim da jest. Ja mislim da je to najveća tragedija. Ali ne samo što se tiče blagoslova, nego još više što se tiče odnosa. Jer to što su ljudi ostali bolesni, što su oni nesretni, to više manje, ali što nemaju oca, što su siročiće, što nisu sinove, to je tragedija biti u tom stanju. To je tragedija. A većina jesu tam. To je tragedija. To je tako stanje užasa, bez sam u cijelom svemiru. Mrzi sve ljude koji ti ne mogu dati to što ti sam On može dati. To je užasno stanje. I većina jesu u takvom stanju. Dobro, idemo dalje. Hvala ti Isuse, imamo još dvije male, ali slatke. Vidite kako su male i slatke, a? Hvala ti Isuse. Zamisli da nas i mala objavica slatka može blagosloviti. Jeste primijetili? Hvala ti Isuse. Dakle, ovaj je broj 404. To znači da je prije nje bilo samo 403 objave objavljene. Zamisli to. Hvala ti Isuse. O, dođite svi k meni. Ja uvijek zaključim kad on neku temu tako stalno ima dosta objava ponavlja da je to bitno. I zašto on to nama govori, ova objava krasno pokazuje. Ovo je jedna od najljepših koje ja znam, sve skupa, a vidi koliko je kratka. Dakle, ovo je jedna od najljepših, baš zbog ovog što sam malo prije rekao. On gleda i gleda to tužno stanje i ja ga razumijem točno. Ja ga razumijem skroz. Jer ja recimo sve ljude pozivam, dođite k mene na svjetlo, čiste istine i
razumete ih, pokrenite se ih, učete u istinski život, a oni ništa. Znači, nema za mene tužnije situacije od te, da ljudi pogibaju, a ne moraju. Ja ih svih zovem cijelo vrijeme, k meni dođete, da vam dam živog Isusa. Vidite sva svjedočanstva koja vam stavljam na stranice, da vidite što se mrtvom čovjeku dogodi kad doista ovog Isusa, jer svi imaju svog Isusa, ovog mog Isusa, prime u srce. To je veličanstveno. Tako da ja njega razumijem, a i ti bi ga razumio. Hvala ti Isus. Da si na poziciji davanja i mogućnosti i snage i nadmoći. Dobro, znači objava 404. O, dođite svi k mene. Meni se sviđa ovo sve. Ivan 6.37, ja uvijek to spojim kod sebe, možda čak ne izgovorim uvijek, ali on kaže, i nikoga tko dođe k meni, ja neću odbaciti. Znate da ima oni koji su obmanuti od strane đavla, pa i druge tako obmanju, kažu, nismo dostojni doći k Isusu, pa morate preko ovog, pa preko onog, pa preko onog i tako, jer ako mu kojim slučajem dođeš, ti takav, nema šanse da te primi. Znaš, to su slijepi vođe slijepih. Znate gdje idu slijepi vođe slijepih? Matej 15.14. Da ne bi bilo da sam ja izmislio gdje idu. Dobro, zabrinutost, pazi ovo, zabrinutost gospoda ili gospodara Isusa da neće biti pozvan. Znači, nudi pomoć, a neće ga zazvati, propašće. Sve brige prebacite gospodu. Je li vi znate koliko briga ostane na vama ako ih svih prebacite gospodu? A? Najmanji mogući broj. Isuse moj, hvala tebe, na sve brige prebacite gospodu. A što ćeš, a što ako baš ne brineš, što ćeš raditi? Pa radovat će se, hvala ti se, hvalit ćeš ga i slaviti, jel tako? Imaš zašto? Sve brige prebacite gospodu, a ako se brige tiču duhovne dobrobiti, to znači stanja tvoje duše, o tome se radi, onda više ne trebate dugo ostati u nevolji. Pazi. Jedno vam je iznad svega potrebno. Ne smatrat ni jednu brigu premalenom ili prevelikom da bi je povjerili gospodu. To isto ljudi ne razumiju. Da nije stvar u brizi, nego je stvar u odnosu. Da nije stvar u brizi, nego je stvar u odnosu. I da je njemu u stvari svejedno, da li je kroz veliku ili malu brigu, on uspostavi odnos. Radi se o ljubavi. Ako se uvijek brinete ili pazite da sebe povjerite nebeskom ocu, onda se i njegova ljubav uvijek brine za vas. Jer ako bi vi bez njegove pomoći morali očajavati, gospod to od vas preuzima odmah po vašoj molitvi. Znači, moraš mu dati priliku. Ne može na silu. Budući da vi kroz ovu molitvu također umnožavate vašu snagu da podnesete ono što vam je nametnuto. Znači, iz početka, kroz molitvu mi uspostavljamo kontakt koji omogućava upliv snage koja je nama potrebna da svaki teret možemo podnijeti sa lakoćom, a onda se on eventualno makne. Se razumjeli? Stoga je glavno odnos, a ne brinuto problemu. Glavno je uspostaviti odnos. Hvala ti. Jer ako bi vi bez njegove pomoći morali očajavati, gospod to od vas preuzima odmah. Bez pomoći očaja, ali on odmah uzme po vašoj molitve. Budući da vi kroz ovu molitvu također umnožavate vašu snagu da podnesete ono što vam je nametno. I zbog toga će za vas jedino biti od koristi okrenut se božanskoj ljubavi i milosrđu u svakoj muci. Zašto? Pa nemoj očajava, dođi k njemu, primaš snagu i on ti to otkloni.
ili ti toliko da snage da ti nije teret. U svakom slučaju kod je otklonio, jel tako? O, dođite k mene. Svi koji ste umorni i opterećeni, ja ću vas odmoriti. U ovim riječima je sva utjeha i sva ljubav Spasitelja. U ovim riječima, mislim, ljudi su obično površni. Zato se ja dan truda pa održim cijeli seminar samo na jednu rečenicu. Ili ovako uzmem rečenicu pa imamo više dana da vi vide koja je to dubina. Znači, zamisli tko ti govori, kome govori, zašto ti govori i što je u tome što ti je rekao. Koja je to ljubav u tome? I te odbijaš. To je, znači, to je tragedija. A za vjernike sramota. Sve skupa je tragedija, a za vjernike sramota. O, dođite k meni. Svi koji ste umorni i opterećeni, ja ću vas odmoriti. U ovim riječima je sva utjeha i sva ljubav Spasitelja. I stoga vi ne bi trebali niti jednu sekundu okljevat. Misli se, kome će se obratiti? Gdje vam je tako puno ljubavi ponuđena pomoć Gospoda. Najveća briga Gospoda je to što vi njega ne zazivate na vašim životnim stazama. Što vi, ovo je baš bitno, oslanjajući se na svoju snagu, vjerujete da se možete odreći njegove pomoći. E, to su sotonska bića. To je kod pada. Sotonsko biće, što je pali anđeo, što su većina ljudi na zemlji, živi bez njega, jer je uvjeren u svoju snagu, i to je đava u njemu koji ga vodi nazad u bezdan. Jeste razumjeli? E, da bi ga spasio od toga gdje je srlja, on mu daje taj teret da mu slomije tu ideju o vlastitoj snazi, da njega zazove, jer tu počinje povratak, iako se njemu to ne sviđa, moga bi bez toga. Najveća briga Gospoda, ponavljam, je to što vi njega ne zazivate na vašim životnim stazama. To misli se u životu tamo gdje te život vodi. Što vi, ovo je baš bitno, oslanjajući se na svoju snagu, zato ga ne zazivaš. Aj, stani i razmisli, što znači njega ne zazivati? Ja mogu bez njega. Ja mogu bez njega, je bio pad. Ja sad mogu bez njega, je opetovani pad. Tko može bez njega? Pa njemu protivni, koji ga ne priznaju. Kako se oni nazivaju? Pa djeca đavolja, što se tiče duhovnog života, pripadaju Sotoni, jer to je protivnik. Ajmo iz početka. On baš bitno. Najveća briga Gospoda je to što vi njega ne zazivate na vašim životnim stazama, što vi, oslanjajući se na svoju snagu, vjerujete da se možete odreći njegove pomoći. Ja recimo kad idem na trening, to Dominik zna, a naučio je na najteži način, hvala ti Isuse, pa je on počeo. Znači, ja kad krenem trčati, ja molim ovako, znači hvala ti što se ja sad mogu pobrinuti za svoje tijelo. Tako da ono bude, da ću vam dužu verziju, posuda za dušu kroz koju ona, kroz kojega ona može ostvariti svoj zemaljski zadatak, zbog čega tijelo mora biti u snazi, pogotovo meni koji služim. Ja te molim, ovo je bitno, da ti mene sačuvaš od svake ozljede i svakog preopterećenja. Hvala ti Isuse i volimo te, i da me sačuvaš od ogledala. To je posebice bitno kad si na takvom mjestu. I da me da pozivam se na Marka 16:18 za sve što ću blagovati, ti vitamini, to što meni treba, koji nisam baš da jedem puno šnicli na dan i ne hranim se s druge strane, jer mi to nije toliko bitno, onda uzmem vitamine i energetsku pločicu, da ti mene zaštitiš od sveg ovog otrova u ovome. To je manje zlo. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. E onda ja idem radosno i zato nemam povrijedu, preopterećenja i super sam formi. A ljudi se povrijede, ja sam danas pričao s jednim čovjekom, već godinu i pol dana je povrijeđen i ne prolazi mu ruka. Onda on ga kičma boli sve više i više, još malo nećemo otvježbati, a to mu je struka. Ne mora to biti tako. Ne mora.
On ide svojim snagama, pričao sam s njime, ništa negativno protiv njega, ali ja znam da je to krivo. On ide svojim snagama. Jeste ovo razumjeli? Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Ili kad idemo na neku vožnju s nekime, uglavnom je s nekim jer ja ne vozim, a trebali bi ako vi vozite, pa ti se pomoli čovječe. Smrt možda vreba iza prvog ugla. A ne bi to moralo biti tako da si zazva Isusa. Pa mole, mi molimo stalno, svi molimo. Za blagoslov, za zaštitu anđela, za cijelu dužinu puta, da ne bude kvara, sudara i prepreke bilo kakve vrste, da stignemo na pravo, u pravo vrijeme i volimo te Isusa u pravom duhu. Ali ja vidim ljudi, idu one. Ili kad ide šest. Nema ništa čistoga na zemlji. Sam otrove unosiš. I ako ti ne traješ blagoslov, pa ne može to blagoslov. I onda ljudi jedu ko svinje, jedu, trpaju sebe, sve i sva, i onda se čude što nisu dobro. Hvala ti, i tako dalje, ovo mi je na najnižoj razini. Volimo te Isuse. Najveća briga Gospoda je to što vi njega ne zazivate na vašim životnim stazama, što vi oslanjajući se na svoju snagu vjerujete da se možete odreći njegove pomoći. E onda će vaš duhovni razvoj tek vrlo sporo napredovati, što se vidi iz predloženo. Jer čovjek sam od sebe može tek vrlo malo. Može nešto, ali vrlo malo. Ali uz pomoć Božanskog Oca, beskrajno mnogo. Jer čovjek sam od sebe može tek vrlo malo, ali uz pomoć Božanskog Oca, beskrajno mnogo. Zato, zbog čega, pa evo sad ti je rekao, što sam sa svojom snagom možeš malo, a s njime beskrajno mnogo. A između malo i beskrajno mnogo, ja biram beskrajno mnogo. Zato se u svakoj nevolji duše i tijela okrenite njemu. Prva stvar. Ne zadnja stvar. Prva stvar. Zato se u svakoj nevolji duše i tijela okrenite njemu. On neće dopustiti da vaše molitve prođu nesaslušane. I vi ćete biti privučeni, misli se, k njemu, za sad i za sva vremena. Jer to je svrha nevolje. Odnos. Jer to je svrha. Odnos. Znači, da si sam i riješio taj problem svojom snagom, promašio si bit. Svrha je odnos, a ne riješiti problem. A da ne kažem da ako ideš bez njega, vrlo vjerojatno se umiješa i protivnik. Hvala ti Isuse, pa ti to i našteti duše. Dobro, evo imamo još jednu objavu. Danas ste mi izvrsna podrška. Hvala ti Isuse. Volimo te Isuse. Objava 761. To znači da je prije nje bilo objavljeno samo 760 objava. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Kaže dječje povjerenje. To znači ko malo dijete. Je li vi znate da ako se mi ne obratimo, ljudi to ne razumiju isto, jer misle da moraju biti ko mala dječica, ko što je nikode mislio da se mora ponovo u majčinu utrobu ugurati iz vanjske strane i onda ponovo roditi. Tako ljudi razmišljaju, nisu se makli oni od toga. A i ne mogu da dok Sveti ne siđe na njih, nemaju oni mogućnosti. Hvala ti Isuse. Matej 18.3. Ako se ne obratite i ne postanete poput male dječice, nećete ući u moje kraljevstvo, nebesko kraljevstvo. Zašto? Pa zato što si iznutra Bogu protivan. To vam to znači. Tva priroda je takva da ne može prebivati u toj sferi. I ti moraš postati ovakav, moraš tvoj otpor otkloniti. Moraš se Ocu podložiti. Moraš biti njegovo istinsko dijete koje vrši volju što se tiče duhovnog života. Nema ulaska u kraljevstvo. O tome se radi. I to dijete Ocu vjeruje. To dijete živi u zajedništvu s Ocem. To dijete ne čini ništa bez njega. E onda je to isprava. Bez toga nema ulaska u kraljevstvo. Dakle, dječje povjerenje. Dođite k mene. To nam je pod tema. Tu smo gdje jesmo. Okolnosti su takve kakve jesu, idealne. Ne možemo ih izbjeći. Mislim, možemo se ubiti, onda još gore. Hvala ti Isuse.
put je Isus pokazao svojim primjerom, on kaže da to moraš ponijeti i to kako je on nosio, hvala ti Isuse, u poniznosti i krotkosti svog srca, ali nam nudi pomoć da nam teret ne bude pretežak ili da nam ga otkloni, ali u svakom slučaju da nas dovede k cilju. I s tim na pamete mi smo prešli na našu podtemu, dođite k mene svi koji ste umorni i opterećeni, evo ja ću vas okrijepiti, volimo te Isuse, a u međuvremenu učite od mene, ja sam ponizna i krotka srca i naći ćete spokoj za vaše duše i breme će postati vrlo lagano i slatko. Hvala ti Isuse, po Mateju 11:28-30. Postanite svi poput djece, to je isto sunce Svetog pisma. To je sunce, samo ja gledam na kojem seminaru ću se ja tu raširiti jer ima dosta objava. To mi je jedna od najdražih rečenica Svetog pisma. Matej 18:3. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Postanite svi poput djece, a time ćete također steći pravo da budete vođeni od ruke, to znači da te očeva ruka drži i vodi. On kaže u knjižnici Vjera oživljena kroz ljubav, u poglavlju očevoj beskonačnoj ljubavi prema nama, često zamislite da vas ja držim za ruku. O, volimo te Isuse. Ja mislim da bi mi svi često to trebali zamišljati. Hvala ti Isuse. Isuse, hvala ti. Isuse, hvala ti. Evo vidi, ja sam danas pričao, vidi kako ja volim pričati s ljudima s vremena na vrijeme i onda svašta možeš i naučiti. I ja sam pričao danas s izvjesnim čovjekom i on meni kaže na temu kako su bila istraživanja i kako su jedna grupa ljudi je gledala film, vjerovatno ljubavni, sa happy endom. A druga grupa ljudi je gledala neki film sa tužnim endom, sa nekom ružnom situacijom. I nakon toga su izbrojali ili su vršili kontrolu njihovih bijelih krvnih zrnaca i bila je vidna razlika, što znači da su bili oslabljeni time. Nadalje mi reče da su bili jedna vrsta sportaša koji su trebali trčati istu trku i da su ovi jedni, sve bilo isto, ista prehrana, isti tretman, iste vježbe, i jedni su samo za razliku od drugih prije trke vizualizirali cijelu dužinu puta da bi stigli do cilja i oni su imali daleko bolje rezultate. Bitno je što misliš, hvala ti Isuse. Ja nekako volim misli da sam u njegovoj zaštiti, da ga držim za ruku i da se on brine za mene. Hvala ti Isuse, to ti da drugo ozračje, jel' tako? Dobro, postanite svi poput djece, a time ćete također steći pravo da budete vođeni od ruke kao maleno djetešce i vaš put će uistinu biti ispravan. Što to znači? Evo ti oče ruka, ti vode. To znači to budete poput male dječice. Jer ako nisi takav, nego po svoj pameti, po svojoj volji, to te ne vodi u kraljestvo, znaš. A obratit se znači promijeni svoju volju i odustati od otpora, jel' tako? I me pratite zašto je Matej 18:3 bitan. I što on doista znači. Ne morate ući ponovo istoj majci u utrobu kad ste odrasli, to je fizički nemoguće, nego morate u duhu postati ovakvi. Da vas otac vodi, da se on skrbi, da mu se potpuno preda. To se naziva nevinost. Bezazlenost. Neopisivi osjećaj zaštićenosti omogućava lakše izdržati život kad znaš da je on tu. Neopisivi osjećaj zaštićenosti omogućava lakše izdržati život. I ako vi prepustite povjerenje Gospodu, Ispasitelju, to jest ako mu date svoje potpuno povjerenje, ništa vam neće nedostajati. Zašto? Ajmo iz početka. Vidi najsiromašnije roditelje koji imaju malo dijete. Oni neće jest, oni će ukrasti ako treba. Oni će prodat, samo da on ima sve. A vidi moj Otac Nebeski, koji je sve moguća ljubav, ne mora ništa ukrasti, ništa prodat. Hvala ti se, on imao izobilje. Volimo te Isuse. Meni se sviđa kad on kaže ništa vam neće nedostajati. On to opetovano govori u Svetom pismu. On to opetovano govori.
opetovano. Recimo kaže, a moj Bog, Pavle Filipijanima 4.19 će vama namiri svaku vašu potrebu, zamisli to, i to raskošno, i to po svom bogatstvu, i to u Kristu Isusu. Iz čega sam ja zaključio da će On nama namiri svaku našu potrebu, ako je naš Bog. I ako smo u Kristu Isusu. I to ne oskudno, nego raskošno. I to po svom bogatstvu. A njegovo bogatstvo nije malo. Volimo te Isuse. Hvala te Isuse. Je li tako ili nije tako? Tako je sasvim izvjesno. Kaže isto u Psalmu 23.5, kad već pitate, moja se čaša preljeva, iz čega sam ja zaključio da nije prazna. Jeste vi nekad vidjeli praznu čašu kada se preljeva? Ja nisam. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Da vam sad dalje ne nabrajam, mogao bi. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Dobro, neopisivi osjećaj zaštićenosti omogućava lakše izdržati život. I ako vi prepustite povjerenje gospodaru, ajmo gospodare pravilni i spasitelju, ništa vam neće nedostajati. I evo ga sad nastavljam, ovo mi se sviđa. Jer njegove riječi su pune ljubavi. Ako mi ne osjetimo, pa gdje si ti? Ti si nigdje. Ako ti u Svetom pismu ovo, pusti Stari Zavjet, ono je preduboko skriveno za tebe, ali Novi Zavjet je više otvoren, bliže. Ako ti ne osjetiš tu ljubav, gdje si ti? Ako ti ne znaš tko ti govori, onaj koji se žrtvovao na križu, koji je rekao, ako on nije svog sina je predao za sve nas, kako nam Rimljanim 8.32 neće zajedno s njim dati sve ostale stvari, on ti govori. Ako ti tu ljubav, ako ti ne ostaviš vremena, osjeti tu ljubav, pa tebi te riječi ništa ne znači. Dovoljna ti je jedna riječ da ti riješi probleme, ako vjeruješ, ali ti ne znači ništa. Zašto? Ma ne znaš tko govori, kome govori, zašto govori, što govori. Hvala ti Isus. Hvala ti Isus. Jer njegove, ovo izvan, zamisli kako mala objavica. Vidio, Dominiče, aj fokusiraj, molim te, Dominiče, da ljudi, zamisli koja mala, da mi ovu malu objavicu, mislim, u pismu je to jedna rečenica, ali evo, još malo, da mi ovo apsorbiramo, nama ničega neće nedostati, a to tražimo po cijele dane. Zamisli to. Mislim, koliko nam još treba? Što ti još? Što bi ti još? A? Što ti misliš da tebi treba da budeš uspješan? Ajde razmi, nemoj mi sad govoriti, to je hvala ti se za doma, domaći rad. Ajde, ajde, što misliš da tebi nedostaje, da ti on već nije osigurao da ti uspiješ? Što misliš da ti još treba? Znači, osigurao ti je sve u Isusu koji meni i rekao ti je kako to možeš postići. Što bi ti još, da on to namjesto tebe postigne? To ti je kod da je kupio sve za ručak, napravio ti je ručak, servirao ti, ne može on namjesto tebe pojesti. Neopisivi osjećaj zaštićenosti omogućava lakše izdržati život. I ako vi prepustite povjerenje gospodaru i spasitelju, to je Isus, ništa vam neće nedostajati. A volimo te Isusa. Jer njegove riječi su pune ljubavi. A ne mogu biti drugačije kad ih je ljubav izgovorila, je li tako? A koje su to riječi? Dođite k mene. Vi koji ste umorni i opterećeni, ja ću vas osvježiti, okrijepiti. Kad vam je gospodar osobno dao ovo obećanje, onda u patnji morate jedino mislit na njega. I on će vam je pomoć nosit, pazi sad ovo, jer on ne ostavlja svoju djecu. I onda iz početka domaći rad. Roditelje i beba. Beba, ne već kad izlazi van i dolazi nadrogiran i hvala ti Isuse i neposlušan je, to je drugi odnos. Nego beba, beba, nemoćan i to priznaje. Ne može se brinuti za sebe i to priznaje. Ovisi ocu i to priznaje. Volimo te Isuse. I on ga gleda,
i sve čini. Dan je organiziran da ovaj sve ima. Sve u njemu pazi da mu se ništa ne dogodi. E on kad kaže postanite poput male dječice, poziva da uđemo u svjesnost o tom odnosu. To znači hvala ti Isuse, volimo te Isuse. Hvala ti Isuse, volimo te Isuse. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Volimo te Isuse i hvala ti Isuse. Mene jednostavno ne možeš nasekirati. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Dobro? Dakle, kad vam je Gospodar osobno dao ovo obećanje, onda u patnji morate misliti jedino na Gospodara. I On će vam je pomoć nositi, jer On ne ostavlja svoju djecu. O Isuse moj dobri. E, još samo sad trebamo u to vjerovati. Dobro pohranite u srce ove riječi. Jer teško vrijeme za zemlju je još uvijek ispred vas. Hoće reći neće biti bolje nego gore. Hoće reći neće biti bolje nego gore. Volimo te Isuse. A tko tad ne preda povjerenje božanskom spasitelju, morat će se boriti sa neizrecivim poteškoćama. Pazi ovo. Njegova riječ je prava utjeha u svako doba. Zašto? Jer On je vjeran svoj riječ. On će riječ ispuniti ako vjerujemo. Njegova riječ je prava utjeha u svako doba koju je On dao zemaljskoj djeci, to smo mi, u svojoj ljubavi. Jer njegove riječi su njegova ljubav. I ako te nije briga, odbijaš ljubav, to je ponovljeni pad. To je grijeh protiv Duha Svetoga. Onda nema oprosta za to, nego moraš okajat to. A kad oprosti, nema što okajat. Toga nema. Ali kad ti njemu ne vjeruješ i odbijaš ljubav, onda moraš okajat, a ne moraš. Ali sam si to odabrao. Jeste ovo razumijeli? Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Njegova riječ je prava utjeha u svako doba koju On dao zemaljskoj djeci u svojoj ljubavi. I tko se nje pridržava, ili tko vjeruje u nju, isto, moći će izdržati teške patnje na zemlji, čudesno osnaže. Jer njegova riječ je istog trenutka i snaga i hrabrost u plašenom srcu. Zašto? Jer On sam je riječ. On sam je riječ. I On potvrđuje svoju riječ. I riječ postane stvarnost. I ne zaboravite molitvu. Predajte sve svoje brige i nevolje nebeskom Ocu, tako da vam On pošalje pomoć u pravo vrijeme. Tko pronađe put do Oca, neće uzalud kucat. I uvijek će njegov zahtjev biti ispunjen, ako je upućen njemu u svoju iskrenost. Pazi, to je jedan od najvažnijih dijelova pisma. To je Matej 7:7-11. Govori, molite, primit ćete. Tražite, naći ćete. Kucajte, otvorit će vam se. Svaki koji moli prima, svaki koji traži, nalazi. I svakome tko kuca se otvara. I koji vas od zemaljskih roditelja, ako ga sin ili dijete zatraži kruha, daće mu kamen. Ako ga zatraži ribu, daće mu zmiju, nijedan. E, ako vi, zemaljski roditelji, iako zli, to znači puni zloća, znate, a znaju, provjereno, svoje djece davat dobre darove. Kakve darove? Dobre darove.
Koliko će više, ovo više, koliko više, ovo više trebaš, o tome trebaš misliti. Koliko više će vaš nebeski Otac obdariti dobrima, ne zlima, onima koji ga zaištu. Ako ne zaišteš, srce zatvoreno, ne možete na silu blagosloviti. Zato molitva. Milost dostupna, snaga dostupna, pomoć dostupna. Ali ne može dok ti je srce zatvoreno. Volimo te, Isus. Ponavljam. Predajte sve svoje brige i nevolje nebeskom Ocu, tako da vam On pošalje pomoć u pravo vrijeme. I tko pronađe put Oca, neće uzalud kucat. I uvijek će njegov zahtjev biti ispunjen, ako je upućen njemu u svoj iskrenosti. I ako sve oko vas bude poljuljano, a jest, a bit će još više, stanite čvrsto. Stani čvrsto, ne odstupe. I oslonite se na riječ gospodara. Da će vas On zaštititi u svim opasnostima po tijelo i po dušu. Hvala ti, Isuse, na ovoj riječi. Volimo te, Isuse. I prijame na moje molitva. Da mi svi ove riječi duboko pohranimo u srce. I molimo ga da nam ih po duhu u srcu potvrdi. Doista, dok mi njega ne spoznamo po njegovu riječi, mi mu se ne možemo ni predat po njegovu riječi. I tako prepušteni sami sebi. Hvala ti, Isuse. Lutam ovim zemaljskim životom i nažalost, evo u posljednje dane, većina će toliko zaluta da će ih propast. Nemojte biti među njima. Hvala ti, Isuse. Nastavljamo sutra, točno gdje smo stali, kako duh bude vodio. Amen.